Pozdrav svima, ovdje je Silvija. Tokom svog dugogodišnjeg rada došla sam do nekih spoznaja u određenim tehnikama i pokretima masaže koje mi najviše pomažu pustiti mišiće, smanjiti napetost, stres i općenito smanjiti cjelokupnu napetost tijela. Bilo da ste sami maser ili vas zanima pružanje masaže, vjerujem da će vam ovaj video pomoći. Znači, predstavljam vam 5 najučinkovitijih tehnika masaže. Prva tehnika je eferlaž ili glađenje. To je tehnika iz švedske ili klasične masaže koja je vrlo laganog pritiska i klizećih pokreta. Pokreti obično idu prema srcu, ali nježna priroda ove tehnike dozvoljava nam pokrete u bilo kojem smjeru. Glavni cilj je pružiti relaksaciju i zagrijati tkivo i kožu. Dobra je isto u kombinaciji sa tehnikama dubljih slojeva kako bi smirili mišiće. Druga tehnika je friction ili trljanje. Ovo je jedna od najboljih tehnika za opuštanje napetih mišića u trigger točkama. Pritiskom se ide kroz kožu i primjenjuje se izravno na mišić duž cijele dužine mišića. Pokreti su spori i kontrolirani te možemo koristiti šaku, dlan, zglobove prstiju, podlakticu ili lakat. Općenito želimo ići duž mišićnih vlakana, ali možemo i poprečno, nakon što smo zagrijali mišiće, kao i kružno. Ova tehnika je izvrsna za istezanje mišićnih vlakana. Ova tehnika je statičko zadržavanje na dijelu tijela, određene točki tkiva ili mišića. Ishemijska kompresija je značenje da nema dotoka krvi u to područje i to je u osnovi ono što radimo na određenoj trigger točki mišića gdje eliminiramo protok krvi i omogućujemo snopu mišića da se opusti. Ovo je odlično ako osjetite da skupina mišića i dalje drži se napetim i ako osjećate da se unutra nalazi čvor. Tada možemo potražiti trigger točku, opustiti čvorić i omogućiti ostatku snopu mišića da se smiri i opusti. Petrisaž ili gnječanje je pokret iz švedske masaže. Ide malo dublje od eferlaža, ali se ipak sastoji od kratkih pokreta koji uglavnom uključuju kožu i površinsko tkivo. Ovom tehnikom radimo puno malih gnječenja i štipuckanja mišićnog tkiva. Ovo može biti izvrsno zagrijavanje mišića, dok još i stimuliramo mišićni i živčani sustav, ali i pružamo relaksaciju. Zadnju tehniku koju predstavljamo u ovome videu je tehnika odvajanja s podlakticama.
Koristeći se podlakticama radimo dugačke pokrete, dozirajući pritisak. Radimo povlačeće i stezujuće pokrete koji su umjerene brzine. To omogućuje bolji protok krvi kao i veći dohvat samih pokreta